Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Kulturno Prvoga TV. U našem prvom izdanju u razgovoru s poštovanim akademskim slikarom iz Dubrovnika Josipom Škerljom dotakli smo se nekolicine zanimljivih tema. Jedna od njih bila je koliko je zapravo bitno za umjetnost imati nekoga ko prepoznaje važnost te umjetnosti, kako u samom procesu njezina nastanka, tako i prezentacije javnosti. Koliko je bitno imati ljude koji su na mjestu gdje mogu pomoći, a odluče uistinu to i uraditi. I kolika je to rijetkost danas, tema je, vjerujem, koja je poznata širokim masama i koja je već toliko puta prepričana, no zadovoljstvo je upozoriti, odnosno prikazati iznimke od toga pravila, prikazati ljude koji su na poziciji da mogu pomoći i pomognu kulturu, umjetnost, šport, znanost i sve ostale vidove stvaranja i djelovanja naših sugrađana koji uistinu trebaju potporu da bi doživjeli svoju puninu i da bi naši građani i šira okolica, šira javnost mogli uživati u njima. S razlogom večeras u studiju poštovana dva dekana, dva fakulteta sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Mario Vasilj, dekan Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti sveučilišta u Mostaru. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Hvala vam lijepa. Profesor dr. Zoran Tomić, dekan Filozofskog fakulteta sveučilišta u Mostaru. Srdečan pozdrav i vama. Dobro večer. Drago mi je ugosti vas i pozdraviti. Čuli su naši gledatelji u najavnom dijelu, jer vi ste iznimka od onoga pravila. U mogućnosti ste pomoći, to i uradite. Nekoliko izložbi kojima je naš grad darovan u posljednje vrijeme, čak u posljednjih nekoliko mjeseci, to imena koji su sam vrh umjetničkog stvaranja, pomogla su dva fakulteta kojima ste na čelu. A evo, prije nekoliko dana zaključili smo i rad likovne kolonije Krešimir Ledić u Rodoču u kampusu sveučilišta u Mostaru. Ta kolonija ove godine organizirana treći put, tradicionalno pod krovom u organizaciji Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Kako ste zadovoljni cijelim projektom ove godine, odnosno ovoga, koliko po vašem mišljenju uspješna cijela ta priča? Pa ja uvijek volim reći da je uspješna, da je dobra, ali da ima uvijek prostora da bude još bolja. I meni je zadovoljstvo izraziti i želju da iduća četvrta po redu bude uistinu još bolja, ali mada ovu godinu smo napravili jedan iskorak, tako da je bilo umjetnika iz Slovenije, Italije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Imamo obećanja iduću godinu da možemo se dogovoriti da dođe 7 umjetnika iz Italije, da ovi koji su bili ove godine su potvrdili da svoj dolazak i za iduću godinu. I ono što mene posebno veseli je da smo uspjeli zainteresirati društvenu sredinu i zajednicu gdje živimo i radimo i da su prepoznali taj naš entuzijazam i pomogli ga i financijski i na svaki drugi način. Posebno istaknuo gospođu Zoru Dujmović, ministricu kulture na razini federacije, gospodina profesora doktora Nevenka Hercega, premijera Hercegovačko-neretvanske županije, koji su svojom potporom i podrškom uistinu olakšali nama organizaciju treće po redu likovne kolonije Krešimir Ledić. Svakako, kolonija očito poprima široki međunarodni značaj, što znači da je, evo, dolazi do prepoznavanja i dolazi do sve jače potpore javnosti i ljudi koji su na položaju da bi to i trebali pomagati. Ovoga mene zanima, a zgodno bi bilo podsjetiti se kako je došlo do samoga nastanka. Zapravo treba kazati da rijetko koji stvaratelj, poput našeg pokojnog velikana Krešimira Ledića, doživi, odnosno ne doživi, ali evo, godinu dana nakon njegove smrti, pokrenuta je ta kolonija koja je već izrasla u značajan kulturni događaj, kako ste i sami kazali, široko prepoznati. Manje od godinu dana, zato što je to bio jedan period, vam reći, značajan i bitan za naš fakultet, došlo je do reorganizacije i promjene vodstva na fakultetu i od imenovanja mene kao VD-a 1.7.2013. godine bilo je intenzivno druženje sa prijateljem, pedagogom, akademskim slikarom Krešimirom Ledićem i razgovarali smo o njegovoj retrospektivnoj izložbi i njegove monografije. Kroz taj razgovor se otvorila jedna priča i način i ideje kako bi se to sve skupa moglo napraviti i uraditi. U međuvremenu se nažalost dogodi da Krešimir premine i umre. Nama jedino što je preostalo da pokrenemo inicijativu i da vidimo da li je moguće organizirati likovnu koloniju u njegovu čast. Ja ovim putem se želim zahvaliti znanstveno nastavnom vijeću Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti koji su jednoglasno podržali tu odluku i prijedlog, znači prijedlog pa je nastala odluka. I jednoglasno su također podržali i sve druge ideje koje su se bile vezale uz likovnu koloniju i ime Krešimira Ledića kao našega profesora i suradnika, čovjeka s kojim smo radili veliki niz godina. Međutim, nije samo vaš fakultet prepoznao ovu vrijednost. Profesore Tomić, od početka ste prijateljski, a i na svaki drugi način potporom ovom projektu. Molim vašu nekakvu ocjenu, imate iskustva s tim kako danas javnost, vi ste stručnjak u odnosima s javnošću, kako danas javnost zapravo reagira na ime Krešimira Ledića, koliko je ova kolonija pridonijela afirmaciji tog značajnog čovjeka, je li, u umjetnosti danas uopće?
Da, Krešimir Ledić je vrlo ugledan građanin ovog grada, ja bih rekao regije i puno šire, i omiljen u društvu. A s druge strane bio je vrstan pedagog, vrstan slikar, kao što je to i dekan Vasilij rekao. S te strane bio je izazov afirmirati takvog jednog čovjeka koji je već bio jedna, ja bih rekao, jedan pa i intelektualni i akademski gigant. Naravno da promišljajući o tome, dekan Vasilij i njegovo najbliže uže vodstvo su našli dobru formu, a to je kolon. A onda su našli još, ja bih rekao, dodatnu formulu za uspjeh, da su koloniju vezali i za Maticu Hrvatsku, što je dobar, ja bih rekao, pristup i zbog javnosti, i zbog kolonije, i zbog Matice. A onda svake jeseni organiziraju svoje dane, kulturne dane u organizaciji fakulteta, zaokružujući tako jednu cjelinu koja im pripada. Jer kulturu, slikarstvo njeguju akademski, to je nešto što se izučava na FPMOZ-u i na taj način pokazuju da pripadaju društvu i da sve ono što je vrijedno i ideje i znanje i sposobnosti daju društvu. S te strane, ova kolonija kao dio jednog kulturnog miljeja, kulturnog događanja je pokazala da nam može biti uzor, da je trebamo svi poduprijeti i da kolonija, čini mi se, nadilazi i fakultet i sveučilište i grad. S moje strane, ogromne čestitke, prije svega dekanu Vasilju, jer ja znam što znači biti prvi čovjek, što znači vizija i tu viziju provesti. To je jedan kapital, jedan socijalni kapital koji su oni podarili ovom društvu i društvo, ja se nadam, znači to vredno. Kažu, nije ovoga rijetkost da ljudi imaju viziju, ali rijetkost hrabrost za provesti tu viziju u djelo. Čestitke na tomu, no volio bih da mi malo prokomentirate ovaj dio, koliko je zapravo značajno, a značajno je dovesti u ovu sredinu putem takove kolonije značajna imena s područja akademske likovnosti, a pitam iz ovoga kutka, dakle, za studente koji studiraju na vašim fakultetima, evo konkretno i povijest umjetnosti i na našoj Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru, omogućiti im susresti se sa ljudima koji mogu biti uzori, od kojih mogu itekako puno učiti. Vidite, kada pođete od kolonije, da je ona prvo prostor druženja, da je skup značajnog broja eminentnih ljudi na tom kulturnom području, ako pođete u činjenice da se na toj koloniji educiraju i prave radovi, dječji radovi, ako pođete od toga da se svakodnevno emitira jako puno informacija u nekakav javni prostor, javni diskurs, onda dođete do toga da ta kolonija oblikuje jedan broj ljudi, njihova promišljanja o kulturi i educira ljude. I to je ogroman, nemjerljiv doprinos kolonije. Ona utječe na mnoge segmente u društvu. I to ono metodom dripa, kap po kap. 7 dana Mostar je bio središte kulturne pozornosti, ja bih čak rekao u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući koloniji, zahvaljujući Matici Hrvatskoj. To je ogroman doprinos društvenoj zajednici i gradu Mostaru, kojeg je izravno producirala kolonija, odnosno FPMOZ, Matica Hrvatska i svi njihovi prijatelji, sponzori koji su poduprli takvu jednu aktivnost fakulteta. Što ste sami kazali, ne samo dakle za studente, nego obrazovanje od najmanjih nogu. Spomenuh u uvodnoj špici da smo u razgovoru sa gospodinom Škerljom prije tjedan dana načeli nekoliko tema. Jedna je bila jako zanimljiva, prokomentirao je da po njegovom mišljenju, a nije daleko od stvarnosti, od istine, likovni odgoj, nažalost, sve više izmiče iz obrazovanja, kako u Hrvatskoj, otkuda nam on dolazi, tako i kod nas. I kazao je ne samo da bi trebalo proširiti s više od jednoga sata likovnu izobrazbu u osnovnim i srednjim školama, nego razmisliti u srednjim školama uvesti sat povijesti umjetnosti. Vaše mišljenje, profesor Vasilij? To je po meni sasvim u redu i imamo gimnazije i gimnazijsko obrazovanje gdje povijest umjetnosti kao predmet postoji. Uh-huh. Tako da je to minimum što treba napraviti, a ne radi pojedinaca koji bi radili, nego radi naših mladih ljudi koji uistinu moraju sagledati i kulturu, i znanost, i obrazovanje u cijelosti, jedino na takav način mogu biti kompletno osobno. Recite mi, osim likovnoga dijela, dakle ova kolonija, odnosno vaš rad na ovoj koloniji iznjedrio je još jedno kapitalno dijelo koje je ovdje pred nama, pokazat ćemo ga našim gledateljima, dakle monografija koja nosi ime Krešimira Ledića, ovo je njezin omot,
Odjelo je ocijenjeno kapitalnim na promociji koje je doživjelo velebnoj promociji u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače. Vi ste jedan od koautora, vi, ako se ne varam, profesor Čolak. Koliko je zahtijevalo napora, vjerujem jako puno, u realizaciju jednog ovakvog dijela i evo, koliko ste zadovoljni projektom sada kada je to ukoričeno gotovo izdanje? Pa mjerilo zadovoljstva meni je osobno bilo obitelj pokojnog Krešimira Ledića. I ja sam se uvijek konzultirao s njima i htio sam da ukupna priča bude zaokružena na način da najprije budu zadovoljni oni. Naravno, bila je tu ideja neki drugačiji, bilo je osmišljeno da ta monografija izgleda sasvim drugačije. Kad sam ja vidio da je to koncept neki koji je već ustaljen, koji je već uobičajen, ja sam rekao da ne pristajem na takve odnose i relacije. Napravio sam razgovor sa profesorom Čolakom i ono što je mene oduševilo kod njega, da uvijek pristupa svakom projektu na poseban način, on je urednik ove monografije. A veliku pomoć, svesrnu pomoć smo imali od Ivice Skoke, koji je izvršni urednik i koji je bio direktna spona sa obitelji kao zet od pokojnog Kreše. U ukupnoj priči koja je napravljena i urađena, prva ta rečenica koju je meni profesor Čolak rekao, ajmo podijeliti to u neke cjeline koje će biti znakovite, prepoznatljive i da napravi jednu priču koja će uistinu oslikavati pokojnog profesora Krešu Ledića. On je to podijelio u pet cjelina pa je rekao zemlja, čovjek, kuća, grad i prema nebu, uistinu posložio to na po meni pravi način. Sve intervencije koje je obitelj imala, mi nismo bili umišljeni neki velikani koji nisu dozvoljavali nikakve promjene, izmjene naše ideje i misli, nego smo se zadovoljstvom prihvaćali, tako da bi istaknuo recimo tri stvari koje su mene posebno dojmile. To je Mišo Marić, njegov prijatelj koji je napisao jedan prelijep dio te monografije. To je pjesma Na križu od profesora Marka Tokića. I treći dio što su o njemu napisali njegovi prijatelji, njegove kolege koji su s njim imali priliku živjeti. Recenzenti ove monografije su profesor Ivica Musić i profesor Marko Tokić. Ono što je bitno napomenuti da smo u uredništvo ove monografije stavili sve naše prodekane, pomoćnike prodekana, čak i vezano za pravnu službu, šefove računovodstva, tehničko osoblje, jer ova monografija može ugledati i mogla ugledati svjetlo dana samo ako smo svi zajedno, ako smo jedno i zajedno i ako je, kao što sam rekao, potpora cijelog znanstveno-nastavnog vijeća svih uposlenih na fakultetu prirodoslovno-matematičkih i prirodnih znanosti. Ja s ovim putem želim zahvaliti obitelji Ledić koja je imala povjerenje u nas da ćemo mi to napraviti na najbolji mogući način i uistinu sam sretan da smo uspjeli završiti, što sam rekao na promociji, da sam u isto vrijeme i sretan i tužan iz razloga što našeg prijatelja koji je toliko želio tu monografiju da nije dočekao da zajedno s nama proslavi njezin izlazak. Upravo vas idu pitati, bili ste prijatelj s pokojnim Ledićem. Ova monografija istaknuta je na promociji, njegov je nedosanjani san. Točno. Mi smo, kad sam ja imenovan za VD-a 1.7. u roku 3 dana smo imali sastanak u dekanatu i zajedno smo razgovarali o toj monografiji i retrospektivnoj izložbi. On je rekao, ja te molim, ti to možeš, ti to trebaš, evo, ja 10 godina pokušavam, ima i puno materijala snimljenog, napravljenog i urađenog, možeš ti to napraviti za mene. Ja kažem, neću ja to napraviti za tebe, nego ćemo mi to zajedno napraviti. I ono što je meni posebno drago, da to obećanje nije bilo obećanje te reda radi, nego da ono što smo se dogovorili, to nije bila ideja, to je bio razgovor, dogovor, da smo ga uspjeli ispoštivati, ne radi nekog uzvraćanja ili nekog, ne znam, vraćanja dijela nečega što je neko napravio za nas, nego je to jedan znak pažnje, jedan mali ili veliki hvala koji je napisan na način kroz ovu monografiju da uistinu se vidi koja je veličina, koji je skroman čovjek, koji veliki pedagog i veliki umjetnik je bio pokojni Krešimir Ledić. Kad smo već kod monografije, zanima me ova nakladnička djelatnost koja je kod vaša dva fakulteta itekako izražena. Dakle, osim što izdajete brojnu literaturu, dakle, od stručne bitnosti za vaše studente, posvećeni ste i njegujete tradiciju nekoliko časopisa koji su izrasli u ugledne časopise, registrirane su i koliko sam uspio upratiti na europskoj razini, na online knjižnici, ali tako središnje i istočne Europe. Zanimljivo mi je kazati, treba spomenuti da je vaš fakultet, profesor Tomiću, zapravo spasio doslovce, tako možemo kazati, ovaj časopis Hercegovina koji vuče više desetljetnu tradiciju. U Mostaru bio je na izdisaju. Da, to je časopis za kulturu i povijesno nasljeđe. To je jedan brend Hercegovine. Jedan od možda časopisa koji je ostavio najdublji trag u kulturnom i povijesnom nasljeđu ovog dijela Bosne i Hercegovine. Ja moram
priznati da se mora zahvaliti jednom čovjeku zašto je ovaj spašen, zapravo dvojici, gospodinu Zeleniki, koji je to njegova očuvao kao svoje dijete. I činjenica da je to prepoznao... Profesor Anđelku Zeleniki. Anđelku, da. I jednom čovjeku koji je prepoznao potencijal u očuvanju ovakvog jednog brenda, a to je naš profesor dr. Božo Golužan. S pozicije dekana zahvalan sam i jednom i drugom što su omogućili da se spasi časopis Hercegovina. Prvi broj izišao prošle godine, očekujemo uskoro drugi broj. Ovaj časopis, da bi dobio svoju težinu, onu koju ima već na našem području, izlazi sa suizdavaštvom Hrvatskog instituta za povijest u Zagrebu. To mu omogućuje da ujedno uđe u sve baze u kojima se nalaze njihovi časopisi i da naši radovi budu ujedno i radovi koji su u svjetskim bazama. Od iznimne važnosti upravo za to kulturno i povijesno nasljeđe, on, ako Bog da, nikad više neće prestati, jer mi mislimo da nikad neće nestati sveučilište u Mostaru. I evo, ovim putem pozivamo sve one koji se bave ovom tematikom na stručnoj i znanstvenoj razini da surađuju ovom časopisu. Tako će obogatiti naše kulturno i povijesno nasljeđe, a to će biti, evo, mediji, platforma da izrazimo sve ono lijepo što imamo i što će se dogoditi u skoroj budućnosti ili u budućnosti uopće. Imamo jako puno entuzijasta koji prate povijest, zanimaju se za prošla razdoblja u Hercegovini. Koji su minimalni uvjeti za objavljivati u časopisima koje izdaju fakulteti? Kvalitetan rad. Ovo je časopis za kulturno i povijesno nasljeđe. On preferira istraživačke radove. A mi smo jako bogato društvo ili područje sa kulturnim i povijesnim nasljeđem. Treba to istraživati, sve što se istražuje treba objavljivati. Evo, nas prije svega zanimaju istraživački radovi, više nego pregledni ili neki drugi stručni, ali istraživačkog kapaciteta ima, istraživačkog prostora ima, tema također ima i ovaj časopis je pozvan da objavi takve radove. Mislim da je najveća vrijednost upravo ono što ste kazali, da je izišao izvan granica Bosne i Hercegovine i kako u Hrvatskoj, tako i šire u Europi, omogućuje i studentima i ljudima od struke, zapravo koje to zanima, upoznati se sa jednom drugom pričom, skinuti možda neke ružne stigme s Hercegovine koje nisu tako rijetke, nažalost, izvan naših granica. Dobro, ja mislim da samo treba kulturu vratiti tamo gdje je mjesto, a Hercegovina i Mostar su oduvijek bili kulturna središta, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego ovog dijela Europe, i to mjesto kulture treba vratiti. Hvala Bogu da svakim danom imamo sve više ljudi koji to shvaćaju. Ta jedan soft power, ta jedna meka moć je zapravo najbolji način promocije naših vrijednosti u Bosni i Hercegovini i svijetu. Nenametljiva, učinkovit. Koja su to još imena, nazivi časopisa koje Filozofski fakultet izdaje? Uredovito, mislim, da, naš, razmaku. Naš službeni časopis je časopis HUM, koji izlazi dva puta godišnje, koji je također u evropskim bazama. Zatim časopis Kultura komuniciranja, koji zajedno izdaju studiji novinarstva i studiji politologije, a u njem se objavljuju radovi sa konferencije mladih znanstvenika. To isto također gotovo jedan brend koji mi njegujemo na sveučilištu i na fakultetu. Četvrti časopis, odnosno zbornik radova ili godišnja koji mi izdajemo, je posvećen našoj godišnjoj velikoj znanstvenoj međunarodnoj konferenciji. Upravo izlazi ovih dana drugi broj, a za lipanj mjesec najavljujemo treću međunarodnu konferenciju. Tako da sa ova četiri časopisa i još jedan časopis socijalnog rada koji je sada u idejnom dizajniranju, dizajnira se taj cijeli jedan online časopis, tako da ćemo mi vrlo skoro imati 5 časopisa na našem fakultetu. Ako se ovom pridodaje drugi časopis na razne sveučilišta i fakulteta, onda mi moramo reći da je ovo sveučilište otvorilo jedan prostor, stvorilo prostor za sve one koji se uistinski žele baviti znanošću i koji uistinu žele istraživati i objavljivati svoje znanstvene radove na sveučilištu. Evo, to je naš doprinos društvenoj zajednici. Mi ćemo to i poticati i razvijati. I nastojati biti svakim danom bolji. Ali ono što je važno, naša intencija nije napraviti časopis koji će ostati u Mostaru. On mora biti mjerljiv evropskim kriterijima, konkurentan unutar Europe, a to će najbolje pokazati koliko uđe u relevantne znanstvene baze u Europi i svijetu.
To potkrepljuje i ovaj bitan akademski dio, dakle rezime i vaših stvaratelja, odnosno profesora, docenata, asistenata koji objavljuju u tim časopisima. Nije malena ni vaša izlagačka djelatnost, profesor Vasilj. Imate jako snažan suvremena pitanja. Mi nastavimo što se tiče te izdavačke djelatnosti i časopisa pratiti naš susjedni fakultet koji je uistinu napravio jedan značajan iskorak. Mi smo uspjeli zajedno sa Maticom Hrvatskom Mostaru su izdavaštvu da taj časopis koji je po meni dosta kvalitetan, ušao je u međunarodne baze, napravimo na razini koja je prepoznata i da radovi koji su objavljeni u suvremenim pitanjima budu relevantni i priznati u Hrvatskoj, samim tim i Europskoj uniji. Drugi dio koji smo htjeli napraviti iskorak, to je u sklopu ove manifestacije Jesen na FPMOZ-u, jedna kulturno-znanstvena, čak bi se usudio reći sportska manifestacija, a umjetnička iznad svega, jer mi imamo studij glazbene umjetnosti. Pa u sklopu te jeseni mi nastojimo uvijek imati konferenciju pedagogija, obrazovanja i nastava. Zbornici radova sa tih konferencija znanstvenih i stručnih su uistinu nešto što je prepoznato i broj sudionika na tim znanstveno-stručnim konferencijama uistinu impozantan iz svih dijelova Europe i svijeta. Imamo također matematičku konferenciju koju smo držali u Mostaru, koja je bila najveća i najprepoznatija na ovom području na temu matematičkih nejednakosti. A ono što je bitno napomenuti, zaštita voda i vode u kršu, to je prepoznato i od strane institucija koje funkcioniraju na području federacije i svesrdno su podržali održavanje te konferencije. Tako da nastojimo nedostatak časopisa kroz znanstvene konferencije napraviti mogućnost našim uposlenicima, asistentima i profesorima da imaju mjesto i prostor za objavljivanje i da vide gdje se na znanstvenoj karti Europe nalaze i koja je njihova pozicija. Onaj drugi dio koji smo isto tako uz potporu znanstveno-nastavnog vijeća i jednoglasnu odluku odlučili napraviti i uraditi, da svi naši profesori koji da bi napravili napredovanje u svom zvanju moraju i se baviti i znanstvenim radom i izdavačkim radom i moraju napraviti za izvanrednog profesora jedan udžbenik, za redovnog profesora dva udžbenika. Fakultet je donio odluku da sukladno svojim mogućnostima da potporu i financijski podrži izdavanje tih udžbenika. Također smo stimulirali naše profesore i asistente da ako uzmu aktivno sudjelovanje na znanstvenim konferencijama koje se održavaju u ovoj dijelu Europe, regiji i susjednim državama, fakultet sponzorira, odnosno daje podršku financijsku da mogu aktivno sudjelovati na tim konferencijama. I ono što je meni posebno drago je da su to svi prepoznali, da je aktivnost uistinu onakva kakva treba biti. Imajući u vidu da naše fakultete imate 17 studijskih programa, 24 kombinacije, sa intencijom da se širimo i prepoznajemo ono što je društveno sredini i zajednici gdje mi živimo i radimo potrebno. Tako smo prošle akademske 2015-2016. otvorili edukacijsku rehabilitaciju, a naš susjedni fakultet i moj dragi prijatelj otvorio logopediju. Tako da smo zajednički prepoznali šta je to što bi bilo posebno potrebno svim onima koji žive na ovom prostorima ovdje, a odaziv i broj studenata koji se prijavili na prijemne ispite su potvrdili te naša istraživanja. Za ovu godinu smo odlučili napraviti korak dalje i za 2016. akademsku 2017. idemo sa sveučilišnim studijem prometa, odnosno cestovni promet, da jednostavno popunimo sve ono što se od nas očekuje na način da budemo u skladu sa tržištem i onim što je neophodno da bi mogli funkcionirati i da bi sveučilište u Mostaru isto napravilo iskorak na način kako to očekuje od nas društvena sredina gdje živimo i radimo. Naporan i to radi svaka čast, sigurno na tomu. Zadržali smo se malo na nakladničkoj djelatnosti, ali smatram bitnim. Prema mojim informacijama, svaki od vaših fakulteta posjeduje bogatu knjižnicu, fond od 10 do 15 tisuća naslova u ovom trenutku. Pamtimo svi ona sretna vremena, bogate sveučilišne knjižnice. Ja se sjećam kad je bio onaj zahuktao cijeli projekt obnove kampusa, bila je ideja izgradnje jedne nove zgrade sveučilišne knjižnice, do nje nikad nažalost nije došlo. Naša stara zgrada i danas leži u ruševini na šetalištu Nikole Šubića Zrinskoga. Postoji li danas, i ako možete govoriti u ime sveučilišta, ideja da se nešto uradi na tom planu? Mislim, evo, svaka od članica sveučilišta, vaša dva fakulteta, napose rade jako puno na nakladničkoj djelatnosti. Postoji to, to je neupitno i da svaki dan i na svakom senatu se razgovara o mogućnostima širenjima, poboljšanja materijalnih i svakih drugih uvjeta studiranja sveučilišta u Mostaru i to je jedna intencija i mi smo svjedoci da je prva faza pomoći Vlade Republike Hrvatske u infrastrukturu i izgradnju
zgrada za fakultet i fakultete i sveučilište u Mostaru. Ja u nekim neformalnim razgovorima sam dobio informaciju da se, a vjerojatno i kolega Tomić, da se planira ta druga faza koja je već bila planirana s obzirom na recesiju i sve ono što se dogodilo na ovom dijelu svjetske kugle, ono da nije bilo pogodilo, da. Pa to je neminovno i moramo prihvatiti da moramo biti u skladu s onim što se događa u našem okruženju, a neupitno je da Vlada Republike Hrvatske želi pomoći tu drugu fazu i ja sam, neću reći siguran, ali ja vjerujem da će oni znati prepoznati kao i do sada značaj sveučilišta u Mostaru i dati svaku podršku i da će ta druga faza vrlo brzo krenuti u svoju realizaciju. Svakako, osim onoga što radite konkretno unutar sustava koji se zove filozofski, odnosno Fakultet prirodoslovno-matematički odgojni znanosti, vaš utjecaj se itekako osjeti u onomu što nije strogo pod kapom sveučilišta. Pomogli ste u organizaciju nekoliko likovnih izložbi. Samo u ovoj godini, ako se ne varam, Trostman, Lukša Peko, evo nedavno Josip Škerlj, očekuje se najavljen je Boteri Dini u gradu, Tomislav Lončar, Trostman. Otkud hrabrost iskoračiti u tom smjeru? Vi ste prepoznali snagu, zapravo bitnost pomaganja, dovođenja umjetnosti u Mostar, konkretno umjetnika koji će se predstaviti u Mostaru. Moram pitati otkud hrabrost, jer uvijek ima onih koji kažu je li ovo baš vrijeme da se pomaže kulturu? Da, upravo takva pitanja motiviraju. Dekan Vasilj i ja, kada smo razgovarali o tome, složili smo se da je to naša zadaća s obzirom na činjenicu da imamo i kolegije i studije koji se bave umjetnošću. U okviru tih izložbi naši studenti vježbaju, naši studenti pišu radove, naši studenti su unutra, održavaju se radionice što ste vi svjedoci u galeriji Aluminij. To je jedna win-win situacija u kojoj mi pomažemo našim studentima s jedne strane, s druge strane umjetnicima, gradu i regiji. Tako da tu nema ništa neobično, to pripada nama i mi smo to na neki način dužni dimenzionirati, vratiti društvu, a pomoći našim studentima. A s druge strane, upravo kad su najveći izazovi, treba najviše hrabrost. Ja baš i ne mislim da je ovo neka hrabrost, ali mislim da je dobro promišljanje onome što je važno za društvo, važno za cjelinu. Ja mislim da bez obzira koliko teško bilo nama danas u društvu, kultura ne smije stati. Jednostavno mi moramo kulturi davati što više prostora. Prije jedno par mjeseci kod mene je bio jedan visoki dužnosnik Vatikana, kojeg je naš dragi prijatelj Frajko Skoko doveo da popijemo s njim kavu, da razgovaramo o ozbiljnim pitanjima kad je u pitanju Mostar, Hercegovina, Bosna i Hercegovina. I on nam je skrenuo pozornost, bili smo zajedno, i rekao dvije stvari. Nikad nemojte prestati ulagati u obrazovanje i u kulturu. To je ono što će učiniti vas i vaš narod i cijelu regiju besmrtnim, vječnim i jakim. I to je prostor u kojem mi moramo raditi neprestano, moramo ponekad biti drski, moramo iznalaziti načina, ohrabrivati drugi da razmišljaju u tom pravcu, a onda posljedica toga su određene kulturna događanja. Kao što ste naveli, mi biramo najbolje, ali naša intencija u ovom drugom krugu koji će se dogoditi vjerojatno kroz izložbe iduće godine afirmirati mlade naše umjetnike koji trebaju dobiti prostor, koji trebaju izići pred javnost i to ono top javnost i to sa top izložbama i to je nešto o čemu mi razmišljamo, razgovaramo. Mislim da dekan Vasilj ima sjajnu ideju kako dizajnirati koloniju naredne godine i to je ono što uistinu mi smatramo da je naša obveza, ali ujedno i doprinos društvenoj zajednici, jer jedna od vizija sveučilišta u Mostaru, koji smo preuzeli FPMO, Filozofski fakultet, je vizija rada i pomaganja društvenoj zajednici. Mi nismo tu radi samo sebe, nego radi društva. Pitanje, jesam postavio ciljano, dijelim vaše mišljenje i tekako. Međutim, imam osjećaj da je to danas nekakva stvarnost. Kad dođe težak trenutak, prvo na čemu se reže, to je na onom duhovnom, a to kasnije košta. Ne mislite li tako? Ne. Ja imam, ne mislim na vas. Nego... Ne, ja imam i konkretan dokaz da i neki koji su imali još teža vremena. 2005. vi ste imali situaciju da se pedagoški fakultet dijeli na fakultet prirodoslovno matematički i odgojni znanosti i na filozofski fakultet. I to su bila teška vremena. Morate tražiti novi prostor, morate širiti priču, morate otvarati nove studijske grupe. I onda kad imate u takvoj situaciji da se otvara glazbena umjetnost koja je ostala pri fakultetu prirodoslovno matematički i odgojni znanosti, onda se mora spomenuti iskorak tih ljudi i viđenje, ajmo reći daleko viđenje, u budućnost, a ako želite gledati u budućnost, onda morate voditi računa šta radite u trenutku kad dobijete priliku.
Tako da ljudi koji su tada vodili fakultet od profesora Šimuna Muse, koji je otvorio glazbenu umjetnost na fakultetu i na sveučilištu u Mostaru, mora se priznati da je to bila jedna priča koja je napravljen iskorak nakav kakav se od nas očekivao. Pa mi imamo sada na glazbene umjetnosti smjerove gdje na petoj godini ili prvoj godini diplomskog studija imate po jednog studenta. Mi imamo Anicu Ištukna i Bogu hvala da imamo. Na petoj godini violine, gdje imamo profesora iz Zagreba koji dolaze samo radi nje. Znači, tako da se ne bi sad pogrešno shvatilo da mi idemo u društvenu sredinu, a da nismo u stanju u svojoj užoj sredini, konkretno na fakultetu, napraviti iskorak i sačuvati umjetnost onako kakva je i napraviti iskorak i društvu dati ljude koji mogu biti kompetentni, stručni i obrazovani, da mogu odgovoriti na trenutak vremena koji se od njih očekuje i da uistinu kad završe fakultet mogu sudjelovati u društvenom i akademskom, i umjetničkom, i svakom drugom životu grada, regije i šireg prostora gdje mi živimo i radimo. Tako da, ukupna priča koja je, nismo mi slučajno na prvoj likovnoj koloni Krešimira Ledića nismo imali ni temu ni pod temu, pa smo vidjeli da umjetnici stvaraju na osnovu onoga kako oni doživljavaju priču. Razgovarajući sa profesorom Tomićem, razgovarajući sa svojim prijateljima, došli smo na ideju da bi dobro bilo povezati društvenu sredinu i kroz temu, odnosno po temu likovne kolonije. Pa je druga likovna kolonija nosila temu Fra Dida Guntić, lik i djelo i sve ono što nas okružuje u okruženju gdje živimo i radimo. Pa nije Hercegovina slučajno zemlja koja je Bogom dana za život i toliko lijepa i ugodno za življenje. Znači mi to moramo i približiti ljudima, a kako, na koji način, ako nećemo iz naše povijesti ljudi i osoba koje su obilježili vrijeme u kojem su živjele, spomenuti kroz kulturne, znanstvene i svake druge aktivnosti koje će raditi fakulteti, po meni koji su pozvani, neću reći najpozvaniji, ali jedni od pozvanih da se bave tim pitama i tim temama. Na trećoj likovnoj kolini imali smo temu Antun Branko Šimić i ovim putem se zahvaljujem i Matici Hrvatskoj Mostar, koja je već drugu likovnu koloniju u svoj program. Tako da je Proljeće s Maticom bilo obogaćeno sa tim programom, a mi smo bili više nego sretni i presretni da nas je Matica Hrvatska prepoznala i da je drugu likovnu koloniju uvrstila u svoj službeni program. Evo, uvezali ste se uspješno i sa trećom likovnom kolonijom društva. Idemo, 53. Šimićevi dani, općina Grude, da. Matica Hrvatska Grude, načelnik općine gospodin Ljubo Grizelj, predsjednica Matice Hrvatske, profesorica doktorica Ljerka Ostojić i rektorica sveučilišta Mostaru, počasni predsjednik Matice Hrvatske, akademik Josip Muselmović, koji je i tajnik akademije, Hrvatske akademije za znanost i umjetnost. Znači, jednostavno povezivanje sviju, jedino na taj način možemo napraviti iskorak koji će biti prepoznat u društvenoj sredini. To je onaj jamac izvrsnosti, upravo htio pohvaliti kako ste uspješno i s imenom Šimića uvezali se s društvom hrvatskih književnika Herceg Bosne, pa ste imali izlaganja na samom činu otvorenja. Recite, ne? A poticaj koji je dao, evo, vi ste sami spomenuli, tamo sam mislio završiti rečenicu, poticaj koji je dao Ivan Sivrić, predsjednik društva književnika Herceg Bosne, da se uistinu napravi ta poveznica između Šimićevih dana, Matice Hrvatske Grude, Matice Hrvatske Mostar, sveučilište Mostaru, fakulteta prirodno matematičke organizacije znanosti sveučilište Mostaru, je značajan, a ja prije nego što je otvorena likovna kolonija, kažem, ako se stvori likovno djelo portreta Antuna Branka Šimića, koje će biti prepoznatljivo, lijepo, uredno, korektno i na akademskoj razini napravljeno, mi smo odlučili na znanstveno nastavnom vijeću da to djelo darujemo fakultetu filozofskom, našem sustavnom fakultetu i dekanu profesoru Zoranu Tomiću, zato što oni u sklopu svog fakulteta imaju amfiteatar koji su nazvali imenom Antuna Branka Šimića. Pa šta ima ljepše od toga da likovno djelo, portret takvog pjesnika i velikana hrvatske kulture napravimo i uručimo fakultetu filozofskom i da to djelo krasi amfiteatar od danas pa za uvijek. Drugi portret smo rekli, ako nastane, uručit ćemo ga načelniku općine Grude i u znak poštovanja i manifestacije koja je po meni, koliko ja znam, što se tiče hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini sa najduljim trajanjem, znači 53. Šimićevi dani. A treći portret smo rekli, ako imamo prvu osnovnu školu koja nosi ime tog velikana Antuna Branka Šimića, gospođi Ireni Martinović, ravnateljici prve osnovne škole, uručiti tako da krasi prostore prve osnovne škole. A ovo što smo malo prije spomenuli, što smo se dotakli kad su pitali neki kada počinju pripreme za četvrtu likovnu koloniju. Htio vas pitati, je li rano govoriti u idućoj godini o planovima i o temi za četvrtu koloniju? Ma vjerujte mi da nije. Evo, vjerujte mi da nije, jer ljudi koji su bili na trećoj likovnoj koloniji, kad su se pozdravili, rekli su nemojte nas zaboraviti za četvrtu likovnu koloniju, molim vas, stavite nas na popis, zovite nas, jer nigdje nismo upoznali takvo fino i lijepo druženje, takvo ozračje i takav ambijent za stvaranje likovne umjetnosti kao kod vas ovdje. A ja sam rekao, mi smo samo poslali poruku ljudi i osoba koje žive i rade na ovom prostoru,
A Krešimir Ledić je uistinu imao uvijek vremena i svog vremena kojeg je odvajao od svoje obitelji, kojeg je posvjetio prijateljima, i on je znao reći, druženje sa ljudima nije izgubljeno vrijeme, nego je to najbolje provedeno vrijeme. I mi smo, zatvarajući treću likovnu poredu koloniju Krešimir Ledić, odlučili da idući četvrtu likovnu koloniju počnemo pripreme istog trenutka, iste sekunde, kako bi to bilo uspješno. I ja uvijek kažem, dobro je bilo, ali uvijek ima prostora za još bolje i za još više. Znači, nije slučajno da smo napravili radionicu za učenike 5. i 6. razreda osnovne škole. Za iduću godinu, na osnovu ideje koje su se rodile i razgovarajući, Luko Paljetak će doći da bi motivirao učenike za stvaranje koje ima dovoljno znanja prostora, a ta ideja se rodila i stvorila na prilikom predavanja profesora Luke Paljetka na fakultetu filozofskom, gdje je dekan predložio i rekao, šta mislite da napravimo povjednicu, da uvezemo te stvari i da izvući u likovnom kolonu, da napravimo radionicu za djecu uz naše profesorice Vesnu Vuga Sušac, Anelu Korać. Ove godine je bila Sonja Jurić, koja je čitala pjesme od Antuna Branka Šimića. I kad vidite te radove od učenika 5. i 6. razda, vi ste ostali zapaljeni. A onda sam ja rekao, ajmo napraviti katalog, ajmo okviriti te radove, ajmo napraviti izložbu za njih, da oni tu izložbu se sjećaju i pričaju o njoj od danas pa dok god budu stvarali, nije bitno kojim. To je, vjerujem, izvrstan, nemjerljiv poticaj. A tema za 2017? 2017. tema je od danas razgovarajući, ja sam rekao da je to bio prijedlog i ideja od dekana Tomića, kaže on, ne, to je bio samo razgovor. Ali kroz razgovor, kroz iskreni razgovor, kroz iskreno druženje, najbolje ideje, najbolje teme i najbolji zaključci se donose. Zašto? Zato što je to prostor i vrijeme kad si u krugu prijatelja, onda pričaš iskreno iz srca i na način kako vidiš da bi to bilo najbolje. I mi pričajući danas, razgovarajući na Dan Europe i kad je predsjednik Čović bio i održao predavanje i rezimiramo to sve što je se dogodilo u okruženju u kojem smo bili, smo rekli, dobro bi bilo razmisliti o temi za iduću likovnu koloniju. Dekan Tomić kaže, fra Jozo Vasilje. Ja kažem, možda samo dodati, dobro je činiti dobro i imamo temu za iduću likovnu koloniju. Tako da ja sad već mogu reći, znači tema likovne kolonije četvrte po redu, Krešimir Ledić, bit će fra Jozo Vasilj, lik i djelo, uz pod temu dobro je činiti dobro. Čini mi se da je zapravo golema snaga ovoga vašeg zajedničkog rada promidžba ljudi i događaja iz naše sredine. Niste išli tamo predstavljati imena za koja cijeli svijet zna, nego želite cijeli svijet upoznati s imenima koja trebaju biti znana izvan naših granica. Ma to je smisao i to je ključ, afirmirati svoje. Afirmirati ono što vrijedi, a afirmirati je kroz instituciju koju predstavljamo i kroz entuzijazam i kapacitet koji ima. Govoreći sad, dekan Vasilj govorio je o poklonu ovih portreta A.B. Šimića, vidjeli smo koja je to jedna širina. Koliko je to sinergijski, moćno, jako, i da na takav način šaljemo poruke ovom društvu. Ako se dovoljno uvažavamo, ako hoćemo, ako smo iskreni prema jedni, prema drugima, nema granica. Nema ih bilo na kojem području djelovali. I ja vjerujem da ovo što mi radimo, da je poticajno za sve druge da se umreže, da se dogovore i da zajednički nastupaju i rade, jer tako će stvoriti onu vrijednost više koju društvo treba. Evo, s te strane mi svjedočimo da smo ujedno i prijatelji, ali da ozbiljno i odgovorno vodimo svoje institucije, a da unutar tih kapaciteta ima još dovoljno prostora da mi pomognemo i sebi i drugima, a da pošaljemo snažne poruke kako sinergija može donijeti i proizvesti nove rezultate. To je ono što ja vidim najvrednije i moram reći, jedva čekam tu četvrtu koloniju, jer evo, hvala Bogu da će biti posvećena, ja bih rekao, jednom moralnom, intelektualnom gigantu kao što je bio naš dragi profesor dr. Fra Jozo Vasilj. Čuo sam na jednom mjestu, mislim da je to izvrsno kazano, ovoga, kultura je stradala onda kad ju počnemo matematički procjenjivati. I vi ste lijepo objasnili kako se na taj jedan matematički nemjerljiv način zapravo višestruko isplati ono što radite. Kako? Kroz to da ste s društvenoj sredini u kojoj vaši fakulteti egzistiraju omogućili vidjeti nešto novoga, doživjeti nešto lijepoga, oplemeniti ih, ovoga, a tako i za studente koji prolaze Filozofski fakultet prirodoslovno-matematički odgojni i znanosti, ovoga, uvesti ih u taj svijet, odškrinuti im jedna nova vrata, odškrinuti im prozor u širinu, jeli, i dati im poticaj da stvaraju. Ali mene zanima ovi najmlađi, to je jedan iskorak ove godine koji ste napravili.
prošle godine, kako su reagirali, kako taj dan, možete li prenijeti tu jednu emociju među tim mališanima kad im se obrati jedna pjesnikinja, jedan likovnjak, pa još sad ove godine uokvirujete njihove radove u katalog, kažete, radit ćete im izložbu, mislim da je to uspomena koju će pamtiti. Ali pogledajte ovaj detalj. Kad vi imate mogućnost da primite 50 učenika 5. i 6. razreda i otvorite tu mogućnost da se prijave počinju u 9 sati, u 9.30 sve popunjeno. Znači, toliki je interes, toliko je želja i ravnatelja i učiteljica i svi oni koji rade s tom djecom, profesora koji rade u osnovnim školama, da oni jednostavno nemaju prostora gdje to mogu svoje zanimanje za likovnu umjetnost iskazati. Ovakva povezanost između osnovnih škola, fakulteta, srednjih škola, fakulteta, društvene sredine i zajednice gdje živimo i radimo, to je ono što nama treba. Mi ako se ne budemo povezivali na način kao što mi to pokušavamo poslati poruku, mi ako ne budemo zajedno surađivali, mi šaljemo poruke koje nisu dobre. Ako mi šaljemo poruku i kažemo mi smo tu, mi smo zajedno, ajmo vidjeti šta možemo raditi, šta je to, koji pomak možemo napraviti, onda je to poruka koja je pozitivna, koja je dobra, koja je za svaku pohvalu. Ili, evo, mogu spomenuti, bio je kod profesora Tomića na sveučilištu, je bio ministar Republike Hrvatske i bivši dekan Filozofskog fakulteta u Rijeci, koji je rekao studentima na pitanje da li ići, da li ne ići, da li ostati, kako na koji način se ponašati. On je rekao, pa nema ljepše zemlje za živjeti, nema ljepšeg grada za živjeti. Ali odite, vidjete, nije bitno je li to studijska godina, je li to semestar, je li to mogućnost stručnog usavršavanja, koliko god trajanje je, ali se obavezno vratite. Sa novim iskustvima, sa novim znanjima, zajedno ćemo praviti bolju budućnost i bit će onako kakve mi napravimo. Fascinira kada nabrajamo suradnje, dakle, krovna institucija, rektorat, članice fakulteti, spomenuli ste Maticu Hrvatsku, Hrvatsku akademiju za znanost i umjetnost, Galerija Alumini, Akademija likovnih umjetnosti, to su institucije čija imena nešto znače. Još kada ostvaruju ovako plodnu suradnju, sigurno je zajamčen uspjeh. Ove godine upravo u sklopu Mostarskog proljeća javnosti ste ponovno, moram to tako kazati, otkrili još jedno ime. U vašem fakultetu gostili ste predavanje o Iliji Jakovljeviću. Da. Akademik Šimon Musa je godinama istraživao i bavio se tako jednom veličinom kao što je Ilija Jakovljević, mnogima nepoznat. Čini mi se ciljano nepoznat, zato što netkom nije bio interesu da ga spozna, jedan naš sugrađanin. Odvjetnik, pjesnik, veličina, predsjednik društva književnika, kažem zaboravljen. I hvala Bogu da je Matica odlučila da firmira to ime i na ovakav način. Ja sam bio na putu, ali oni koji su slušali akademika Musu kazali su da je to bilo jedno vrlo poticajno, jedno predavanje koje je ljude navelo na promišljanje. Ne samo o Iliji Jakovljeviću, nego i o zaboravu, nego i o činjenici da mi u našem okruženju smo imali, a sigurno imamo i danas, takve veličine kao što je bio Ilija Jakovljević. I to je jedna od zadaća ovakvih kulturnih manifestacija. Dakle, to je bilo događaj u okviru Matice koji se dogodio na Filozofskom fakultetu i kao što je rekao dekan Vasilj, mi smo i zahvalni, jer mislim da ovdje ipak trebamo snažno naglasiti ulogu Matice Hrvatske u ovim aktivnostima. Možda večeras dekan Vasilj ja govorimo nešto što povezuje njih i nas, grad, Hercegovinu, ali njima treba odati priznanje. Evo, ja pozivam i vas da akademik Musa i svi oni koji se bavi Ilijom Jakovljevićem govore o tim veličinama i da otkrijemo druge koji su nam manje poznati. A ima ih u Hercegovini, ima ih u Bosni i Hercegovini, ima ih u dijaspori, a djeca su ovih korijena. Dobro ste to kazali, da možda malo bolje kao društveno pamćenje ovoga njegujemo našu baštinu i ljude iz nje koji su zaslužnici, možda bismo lakše rješavali ove nekakve nedoumice kako bi se grad trebao odužiti tim ljudima, odnosno komu ne se oduživati. Ili ako ovdje će jedno od imena koje smo morali svi znati tko je bio, što je bio i čime nas je to zadužio. Međutim, strogo njegovanje baštine, ono koja je vezana za Hercegovinu, i Ikavski skup, koliko se ne varam, kao dio humskih dana poezije u suradnji sa Društvom hrvatskih književnika Herceg Bosne, također ima snažnu potporu na vašem fakultetu. Pa dobro, niz je tih aktivnosti, a sve one idu u jednom pravcu. Afirmiranje te kulturne, pa čak i povijesne vrijednosti povijesnog nasljeđa. To nam je zapravo, ne trebamo se ni čuditi, to nam je dužnost. Mi imamo naše studije na Filozofskom ili sveučilištu
kojima to zadaća afirmirati. Svaki dan promišljam, kao što je rekao dekan Vasil, sinergijski promišljam, pa razgovaram što je to što bi mogli afirmirati, što je to što nam je dužnost kao voditelja institucija potaknuti na afirmiranje, jer mi imamo tu snagu, mi imamo tu mogućnost jer smo dekani tih institucija. Mi moramo imati i viziju, ali mi moramo učiti slušati i prihvaćati savjete i mišljenja drugih. Ako tako postupamo, onda dolazimo do jednog, ja bih rekao, core ideja, glavnih ideja koje trebamo afirmirati. I evo, vidjeli ste u ovom izlaganju i mom izlaganju da ova sinergija koja je nesebična, koja nije kao što je to onaj današnji darvinizam, odnosno makijavelizam, koji ne ide u pravcu tko će biti bolji, tko će napraviti više, tko će se više uslikati, afirmirati, vidite, mi se nadopunjujemo. Mi radimo jedni za druge da bi radili za društvo. A profitira sredina, odnosno blagodat koristi zajednice, naši, i to je najbitnije. Naši studenti, naše institucije, naše nasljeđe, naša kultura, naša budućnost je profitirati. Nama je samo dužnost da radimo posao za koji smo izabrani. To da pomažete znanost, to je jasno. Vi ste znanstvene ustanove. To da pomažete kulturu, razjasnili smo večeras. Ali nesobično ulažete i u druge grane, u šport. Kakvi su uvjeti dolje u kampusu, u Rodoču, gdje evo i zaokružena ovoga likovna kolina Krešmir Ledića, ko obavde do godine počast fra Grgi Vasilju. Ovoga, imamo tu jednu... Frajozi Vasilju, ispričavam se. Imamo tu jednu majicu. S razlogom je tu. S razlogom je tu, da. Jer mi smo u sklopu fakulteta otvorili te 2005. i fizičku kulturu. A prostori koji smo dobili, zahvaljujući tadašnjem ministru Nikoliću i ljudima sa sveučilišta i tadašnjem ministru koji je bio profesor Šimo Musa, i potpisano sporazumom da se na 100 godina daje korištenje tih prostora koji su bili prije u vojne svrhe namijenjeni, mi smo isto iskoristili priliku i zaživjeli fizičku kulturu, odnosno kineziološki fakultet, koji je u sklopu fakulteta prirodno matematičkih i znanosti učilišta u Mostaru, napravljen na jednostavan i lagan način. U startu ste imali puno toga, nečega što nije bilo uređeno i primjereno studentima, ali mi nastavimo svaki dan poboljšati uvjete za studiranje i za rad na fizičkoj kulturi, a u sklopu kampusa u Rodoči imamo i bazen koji koristi i akademski klub, plivački klub Zrinski i drugi plivački klubovi koji su u gradu Mostaru. Imamo malu i veliku dvoranu koju koriste rukometni klub Zrinski. Imamo veliko igralište i kad dolaze gostujuće ekipe za gostovanje u Mostaru, mi smo u prilici da im možemo dati za trening i za mogućnost treniranja u kampusu u Rodoču, tako da smo uistinu vidjeli da surađujući s njima i oni s nama možemo napraviti puno toga. Pa smo svjedoci da su za kondicionu pripremu i mjerenje rezultata, uspješnosti, pripremljenosti i ostaloga bili naši profesori koji su na osnovi tih mjerenja i radili znanstvene rezultate koji su bili priznati i u Europi i na skupovima gdje su oni sudjelovali. Tako da ukupna priča jedna je uistinu kako treba, onda karate klub Mostar, sve kompletno je napravljeno u interesu povezivanja, ponovno naglašavam, fakulteta i društvene sredine gdje živimo i radimo. A svjedoci smo da je nogometni klub Zrinski osvojio prije zadnjeg kola prvaka Bosne i Hercegovine, da je to početni put i da je to najuspješniji nogometni klub u Bosni i Hercegovini. I ja sam onda, znajući za gostovanje u ovoj emisiji, htio iskoristiti priliku čestitati im i reći da mi je posebno drago što smo jedno i zajedno i što smo dio jedne društvene sredine koja uistinu šalje poruku da sport, znanost, obrazovanje, odgoj, kompetencije, stručnost, pozitivna energija nikome neće biti na odmak, da uistinu to prihvati kao nešto pozitivno i dobro, da pače, to je ono što nam svima treba i koliko god toga ima, pozitivno razmišljati, onda će se pozitivno događati. Ne sumnjam u to, možda je prigoda zakazati da kraj mjeseca lipnja u našem gradu ćemo ugostiti jednu izložbu koja se upravo bavi povješću Hrvatskog športskog kluba Zrinski Mostar, a svi znademo, barem oni koji poznaju povijest, da je povijest Zrinskog zapravo povijest grada, uz onu svezu sa Hrvojem, sa mostarskim sokolarima, sigurno jedna priča koju će vrijediti vidjeti, ali o tomu kad dođe trenutak. Ovo je drugo izdanje emisije Kulturno Prvoga TV. Kad sam je usmišljavao, htio sam da kako ne ciljana publika mladež, ali da je mladež nekako na poseban način ta koju će ova emisija privući i možda potaknuti
za nešto pozitivno u životu. Volio bih za kraj od vas kao dekana, kao ljudi koji toliko ulažete na afirmaciju kulture, športa, znanosti i sličnih srodnih aktivnosti i djelatnosti u našem gradu, po par rečenica upućenih upravo mladima. Da možda ne bi ostali, da bi stvorili jednu širu sliku. Večeras govorimo nas dvojica dekana. Na našem sveučilištu, na čelu s našom rektoricom, djeluje 11 fakulteta i drugi dekani su jednako uspješni na svojim područjima, na svojim kor, glavnim područjima kojima se bave. I ja sam uvjeren da će mladi kroz slušajući njih koji će se naći u sličnim ili drugim programima steći jednu veliku sliku kako je sveučilište perspektiva, kako je sveučilište njihova budućnost. Ja mogu reći da sam proputao svijetom, bio na mnogim svjetskim sveučilištima na jedan, drugi ili treći način, pa i na nekim programima edukacije. Predavao sam na sveučilištima širom Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Moj dominantan osjećaj je da ako želite biti zvijezda, ako želite ostvariti vrhunske, najveće rezultate, da to možete ostvariti na sveučilištu Mostaru. Samo treba se opredijeliti za to. Svaka pobjeda započinje u glavi. Oni moraju, mladi, donijeti svoju odluku da žele uspjeti. Ja sam uvjeren duboko, jer to nije temeljeno na mom osjećaju, na mojoj spoznaji i komparaciji, na mom iskustvu, na mojim spoznajima, da oni mogu mega uspješni biti na sveučilištu u Mostaru. Naravno, za taj mega uspjeh treba i mega rad. Ali znanje je danas dostupno, ono je danas u kutiji, ono je danas u mobitelu, ono je danas na internetu. S druge strane, mogućnost, o čemu je govorio dekan Vasilj, razmjena sa drugim sveučilištima omogućavaju da vide taj svijet. I s treće strane, većina naših studenata i tih mladih ljudi su građani Europske unije. Oni trebaju biti svjesni da ako žele uspjeti u Europskoj uniji, da moraju imati konkurentno znanje. Ja ih potičem na odluku da uspiju, ali da uspiju uz, bit ću tvrd pa ću reći, težak rad. Taj težak rad će dati jednako dobre rezultate u Mostaru kao što će nekim drugim sredinama. Ali dislokacija iz Mostara u traganju za znanjem stvorit će im možda neke druge probleme koji će ih ograničiti u vremenu da stječu to znanje i ta iskustva i te vještine. Zbog toga i pozivam da ostanu ovdje, da odluče raditi, teško raditi, a uspjeh će im biti zajamčen. Mi smo tu koji ćemo se maksimalno truditi da im pomognemo na tom putu, da im damo to, ta znanja i vještine i da im budemo i odgojitelji, ali i nekakav put koji će im dati vjeru u to da se može uspjeti. Evo, to je moja poruka. Nema nigdje u svijetu velikih rezultata bez velikog rada. Ako smo već opredjeljeni za veliki rad, onda taj rad neka bude ovdje, neka naša mladost ostane tu i sasvim je sigurno da će se jednog dana, da će jednog dana biti zahvalni i sebi i roditeljima što su donijeli takve odluke. Profesor Vasilj. Pa, razgovarajući ponovo u tim nekim zajedničkim druženjima, onda smo došli do zaključka i zajednički smo to potvrdili da prosječnost osigurava vam prosječan život. Ako želite ostvariti velike rezultate, onda je to dekan Tomić najbolje na jednoj promociji rekao svima njima. Ako želite živjeti iznad prosječno, onda morate iznad prosječno raditi, zalagati se i biti neumorni na tom putu. Mi smo ovih dana poslali poruku pa smo najboljeg studenta sa studija kemije ostavili za asistenta i uz proceduru svu koju se treba ispoštivati, dopis u Senatu i Upravnom vijeću da nam dozvole stalni radni odnos kako bi mogli otići na doktorski studij u Republiku Hrvatsku i dobiti refundirana sredstva i kako bi mogli materijalnu situaciju olakšati tim koji upisuju doktorske studije. I ovom prilikom se ponovo zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske i ministarstvu koje je prepoznalo tu potrebu i financira sve profesore iz Republike Hrvatske, njihove putne troškove, kako bi mi uistinu imali najkvalitetniji i najbolji kadar na fakultetu. Mi imamo studijski programa koje apsolutno ni na koji način ne bi mogli izvoditi bez profesora iz Hrvatske. Ovom prilikom se želim zahvaliti i rektoru Borasu i rektorici Sveučilišta u Mostaru koji su prepoznali i donijeli promijenjenu odluku na rektorskom zboru, odnosno na Senatu u Zagrebu, gdje profesori sa Sveučilišta u Zagrebu mogu biti nositelji kolegija prilikom akreditacije naših programa i vanjske akreditacije koja je sad u tijeku. Mi bez takve pomoći ne bi apsolutno mogli ništa napraviti. Ali ovo govorim ne iz tog razloga, nego iz drugog razloga. Znači, Sveučilište u Mostaru je najbolje zato što najbolji rade, a studenti koji uistinu žele raditi, koji žele
svoj rad i trud dobiti na nakav način kako oni zaslužuju povratnu informaciju, neki budu uzor, njihove kolege i kolegice koji su završile, koji su zahvaljujući svom radu, svom uspjehu, ponovo naglašavam, ne prosječno, nego izvrsnom, ostali kao asistenti i dobili priliku da napreduju u znanstvenom i stručnom zvanju. Tako isto, svi oni koji žele napraviti iskorak bilo gdje u svijetu, to mogu napraviti u Mostaru, nema potrebe ići nigdje drugo, nigdje nema ljepše ni bolje sredine za živjeti, stvarati i ostvariti svoju egzistenciju, ukoliko želimo raditi i uložiti truda koliko bismo napravili da smo otišli bilo gdje drugo. Moj otac je bio u Njemačkoj i radio kao gastarbajter u Njemačkoj. On je znao meni po stotinu puta ponoviti: Mario, da mi radimo ovdje i na način kako ja radim u Njemačkoj, mi bi mogli na isti način živjeti i funkcionirati i imati dobra koliko imamo na ovaj način. Ljudi kad odu vani promijene mentalni sklop i vide da nema druge nego moraju raditi. Ja bih htio da ostanemo ovdje, da ostanu ovdje, da vide da znanja, kompetencija, odgoj i obrazovanje nema alternative i ne se zadovoljiti prosječnosti, nego biti izvrsni u svemu onome što radimo. To je jedini način da pošaljemo poruku svima onima koji zajedno s nama rade, svima onima s kojima trebamo surađivati, svima onima kojima trebamo raditi, da je to pravi put i jedini put. Poslali ste snažne poruke. Čini mi se da je zaključak da je za mladoga čovjeka danas izvrsnost jedini put kojemu treba težiti, ali nekako također mi se čini da je bitno u društvu kao cjelini posložiti ispravno kockice i posložiti mjerila vrijednosti na onaj ispravan način, a to danas baš uvijek nije tako. Vama od srca hvala na odzivu i na gostovanju u ovoj emisiji. Nadam se i uvjeren sam kako vas čekaju još mnogi i zajednički i ponaosob veliki projekti. Poštovani gledatelji, s nama su bili profesor dr. Zoran Tomić i profesor dr. Mario Vasilj, dekani filozofskog, odnosno Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Umjetnik može stvarati i stvoriti, športaš može raditi, ali da bi to bilo pokazano javnosti i afirmirano na ispravan način, netko to treba pomoći. Dva dekana smo poznali kao primjer ljudi koji su prepoznali bitnost ulaganja na svojevrstan način u kulturu i umjetnost u našem gradu, u našoj sredini. Na tom putu želimo da ustraju. Vama hvala lijepa na pozornosti i zajedno smo sljedeći četvrtak.